Тиша пада, трава расте. Evo nas u vrhovinama. Prolazimo lagano kroz vrhovine, još nas kiša prati. Znači, počela je padati u Homoljcu. I pada sada i u vrhovinama. Temperatura 16 stupnjeva. Evo, sunce se lagano probija, ja mislim da vjerovatno dole kiša neće ni padati u Gatskoj dolini. Lagano se kotrljamo nizbrdo. Kopa se nešto tu sa strane. Ne znamo što se kopa, jer mi iz općine ne dobivamo nikakve informacije šta se tu radi, događa. Sve što smo snimili, snimili smo na pamet, spontano, slučajno. I nakon 15 godina rada, još je to malo. Još nismo dostojni ponekih institucija u Ličko-senjskoj županiji. A neka je tako. Šta ima veze? Tako je kako je, ne može biti drugačije. Nekom se sviđamo, nekom se ne sviđamo. Neko nas poštiva, neko nas ne poštiva, neko nas omalovažava, neko nas ne omalovažava. Tako je, vjerovatno je. Svakome, nije to samo slučaj kod nas, to je tako. Ljubomora, zavist, zlo. A šta bi? Nećemo se previše s tim opterećivati. Kiša lagano pada. Spuštamo se prema braku svoje dragi. Sunce sija, naše toplo. Još uvijek nas grije. Još uvijek se možemo na sunčanim zrakama i sunčati. More 23 stupnja. U Senju 23-22. Tako da, lijepa jesen. Koliko će potrajati ne znamo, ali tako je kako je. Lijepi pozdrav.